Pozdrav dragi moji i dobrodošli u novi video. Danas ću raditi burek sa kukuruznim pahuljicama i sa sirom. Sastojci su vrlo jednostavni, trebat ćete 2 jaja, 500 g svježeg sira. To ćemo sve lijepo pomiješati. Sir možete koristiti kakav god želite, može biti postni sir, može biti onaj iz Lidla koji svi koriste i za kolače, vaš izbor. Pa ćemo dodati 200 g jogurta. Umjesto jogurta možete staviti i kiselo vrhnje ili možda grčki jogurt, isprobajte. I ovu smjesu ćemo lijepo sjediniti. Posolite po ukusu, ja sam stavila 2 velika prstohvata soli i opet promiješala. I na kraju dodajte kukuruzne pahuljice. Vidjet ćete koliko će vam smjesa biti gusta, pa ju prilagodite tome. Ja sam ovdje imala oko 300 g kukuruznih pahuljica. Sve lijepo sjedinite i promiješajte. Evo vidite kako smjesa treba izgledati. Uzmite okrugli kalup ili može biti i četvrtasti, kakav god imate pri ruci, i ravnomjerno raspodijelite smjesu u kalup. Pecite na 200 stupnjeva oko pola sata. Kad se naš lažni burek ispekao, pospite ga po želji ribanim sirom i vratite ga na 2 minute u pećnicu kako bi se sir lijepo otopio. Meni je ovaj burek stvarno veliko otkriće. On stvarno izgleda kao pravi burek. A sad ćemo ga zajedno i probati. Za ovaj burek vam ne treba puno sastojaka, jako brzo je gotov. Jedino što morate malo pričekati da se ohladi. Ovo je stvarno jako fino. I vjerujte mi, ako imate djecu, ovo će se dječici jako svidjeti. Ovo me baš podsjeća na ono zimsko doba kad smo dolazili iz škole i kad je mama uvijek spremala večeru i nama je pravila
takozvani burek s makaronima. Ova je s cornflakesom i stvarno je vrh. U smjesu možete staviti i šunke ili nekog mesa, ali ja nisam, tako da i ovako je fino. Nadam se da ćete isprobati ovaj recept i da ćete mi javiti kako vam je ispao. Naravno, ne zaboravite se pretplatiti na moj YouTube kanal, pratite me i na Instagramu, tamo isto svakodnevno objavljujem neke nove videe i neke receptiće, a evo, ja se nadam da se mi družimo jako brzo u novom videu. Pusa!